Hvala gospođo predsjednice. Zahvaljujem i gospodinu Žulovu na dobro koncipiranom mišljenju o izvorima financiranja malih i srednjih poduzeća te povećanju raznolikosti izvora njihovog financiranja u sklopu Unije tržišta kapitala. Slažem se s porukama kako su upravo mala i srednja poduzeća najveći generatori rasta i zaposlenosti u Uniji. Podržavam stav da kohezijska politika predstavlja iznimno važan izvor financija za ova poduzeća u vremenima financijske krize i proračunskih rezova. Mikropoduzeća, mala i srednja poduzeća čine 99% svih poduzeća u Europskoj uniji. Ona osiguravaju 2 od 3 radna mjesta u privatnom sektoru i zaslužna su za više od polovice cjelokupne dodane vrijednosti koju ostvaruju poduzeća u Europskoj uniji. 9 od 10 malih i srednjih poduzeća zapravo su mikropoduzeća s manje od 10 zaposlenih. Smatram točnom procjenu kako kapital ovim poduzećima moramo učiniti dostupnijim i jeftinijim kako bi lakše ostvarila svoj potencijal. Upravo pristup financiranju još uvijek se navodi kao drugi najveći problem s kojim se suočavaju pojedinačno mala i srednja poduzeća. Dostupnost kapitala i uvjeti zaduživanja su još veći problem za ona mala i srednja poduzeća sa sjedištem izvan eurozone. Izuzetno je važno da REGI odbor naglasi nejednakost u dostupnosti kapitala izvora financiranje primjerice na europskim otocima, u planinskim i udaljenim područjima. Osim poteškoća s financiranjem, poslovanje otežava kompliciranost procedura i neproporcionalno visoki administrativni troškovi. Još jedan problem koji vrijedi istaknuti je to što relativno malen broj ovih poduzeća biva uključen u prekogranično poslovanje unutar Europske unije. Dakle, brojne su razlike među malim i srednjim poduzećima i mnogo je problema kojim otežavaju ostvarenje punog potencijala. Zbog toga moramo osigurati da im naše politike i mjere budu prilagođene te da pojačavaju privlačnost Europe za osnivanje poduzeća i poslovanje. Još jednom zahvaljujem izvjestitelju na sažetom, ali sadržajnom tekstu. Radujem se budućoj suradnji. Hvala. Thank you. Thank you very much.